Вятер и солнце. Jednom su se sunce i svirepi sjeverec prepirali ko je od njih dvoje jači. Dugo su se tako prepirali i najzad odlučili da isprobaju svoju snagu na putniku koji je u to vrijeme išao velikim drumom. Pazi, rekao je sjeverec, kad se sručim na njega, odmah ću mu skinuti ogrtač. Čim je to izgovorio, odmah poče duvati sve snage. Ali što je više duvao sjeverac, to se putnik jače uvijao u svoj ogrtač. On je proklinjao nevrijeme, ali je ipak jahao sve dalje i dalje. Sjeverac se ljutio, bijesnio, bacao na jadnog putnika i snijeg i kišu. Proklinjući sjeverca, putnik je još čvršće zategnuo pojas. Onda se sjeverac i sam uvjerio da ne može skinuti ogrtač sa putnika. Sunce, vidjevši nemoć svog protivnika, nasmiješilo se, izvirilo iza oblaka, ogrijalo i osušilo zemlju i jadnog putnika. Osjetivši toplotu sunčevih zraka, putnik je sam skinuo svoj ogrtač, umotao ga i privezao za sedlo. Vidiš, reklo je sunce sjevercu, milošću i dobrotom može se više uraditi nego grubošću.